Dobar dan, dragi polaznici 4. po redu online likovne radionice Doma Marina Držića. Zbog nemogućnosti održavanja radionice u fizičkom smislu, radionica Svijet Držićevih Indija održava se online. Na dosadašnjim radionicama ponešto sam vam rekla o bogatoj edukativnoj djelatnosti doma, te spomenula Držićeva djela koja su nepreslušno vrelo inspiracije generacijama prije nas, kao i nama samima, a nadamo se da će tako ostati i u buduće. Upoznali smo se s tehnikom papir mašea, te rekli da je to likovna kiparska tehnika koja u prijevodu znači sažvakan papir, to je masa, to je kaša papira i ljepila. Na prošloj radionici napravili smo zdjelicu na način da smo tanjur prekrili najlonskom vrećicom na koju smo stavljali dio po dio pripremljene mase, ovisno o debljini proizvoda koji želimo dobiti. Tanji proizvod manje mase, deblji proizvod više mase. Pričekali smo da se zdjelica osuši, odvojili od najlonske vrećice i obrusili i pripremili za rad. Na današnjoj radionici oslikat ćemo napravljenu zdjelicu, prisjetit ćemo se naše teme, a to su Indije. Indijama su bili fascinirani mnogi, smatrali su se zemljom bogatstva, mudraca, pustinjaka, čudnih životinja i čarobnjaka. Marin Držić je zamislio neobične Indije koje nemaju puno dodirnih točaka sa stvarnom Indijom i taj podatak je polazišna točka naše radionice. Spominjao je 4 Indije, Velicijeh, Malijeh, Novijeh i Starijeh. U Malijeh Indijama vidio je pigmaleone, malene čovječuljke koji sa ždralovima boj biju. Starijeh Indije su vizija idealnog svijeta. U Novijeh Indijama vidio je pse kako se vežu kobasicama i igraju zlatnom loptom. Spominjao ljude nahvao i ljude nazbilj. Ljudi nahvao su oholi, loši, zli, dok su ljudi nazbilj pravi ljudi, prijatelji, mudri, razumni. Spominjao je također i životinje, osle, čaplje, žabe, majmune i papagaje. A kako vi zamišljate pejzaž Indije? Kakve životinje žive u Indiji? Pustit ćemo mašti na volju i naslikati našu Indiju. Sad ćemo reći ponešto o podjeli boja. Osnovna podjela boja je na primarne, sekundarne i tercijarne. Primarne boje su crvena, žuta, plava. Sekundarne boje su narančasta, zelena, ljubičasta, a tercijarne boje su na primjer zeleno-plava, narančasto-crvena i tako dalje. Osnovne boje ili primarne ne možemo dobiti miješanjem ostalih boja. Sekundarne boje možemo, njih dobivamo miješanjem dviju osnovnih ili primarnih boja, a tercijarne boje dobivamo miješanjem sekundarnih i primarnih boja. Sada ćemo demonstrirati miješanje sekundarnih i tercijarnih boja. Rekli smo da sekundarne boje dobijemo miješanjem dviju osnovnih boja, tako da sada ćemo napraviti narančastu boju na način da ćemo pomiješati malo crvene i žute, znači primarne boje. Žute uzimamo više zato što je njena pokrivnost manja od crvene. I dobijemo sekundarnu boju, narančastu. Nakon toga napraviti ćemo zelenu boju miješanjem plave i žute, znači primarnih boja. Žute opet uzimamo više, zato što je njena pokrivnost manja od plave. I napraviti ćemo ljubičastu miješanjem crvene i plave. Kod ljubičaste uvijek dodamo malo i bijele. Tako da bismo izbjegli mogućnost smečkastog tona.
Nadalje, tercijarne boje dobivamo miješanjem primarnih i sekundarnih boja. Tako da ćemo mi napraviti, na primjer, zeleno-plavu. Uzet ćemo zelenu, znači sekundarnu, i uzet ćemo plavu primarnu i dobiti tercijarnu zeleno-plavu. Nebojama nazivamo crnu ili bijelu. Dodavanjem crne ili bijele boju potamnjujemo ili posvjetljujemo. Na primjer, uzet ćemo primarnu crvenu, uzet ćemo malo crne, ili na primjer primarnu plavu ćemo posvijetliti sa bijelom. Čistoća boje ili valer je njena jarkost, intenzitet, kvaliteta. Također, boje dijelimo na tople i hladne. Tople su crvena, žuta i narančasta, a hladne boje su plava, zelena i ljubičasta. U prirodi se boje mogu povezati uz određena toplinska stanja: crveno vatra, plavo more. Olovkom ćemo skicirati željeno. Skica je gotova, krećemo sa oslikavanjem. Krećemo sa podlogom. Za veće plohe koristimo veći kist, a za rubove i manje detalje koristimo manji.
Prvo radimo veće plohe, a na njima kasnije izvlačimo dijelove, detalje. Dok je boja svježa, mijenjamo njezinu čistoću ili valer. Da bi vam lub bio oštriji, u boju dodate malo vode. Tople boje uvijek djeluju da su bliže, a hladne boje dalje.
sačuvaj rub. Naša zdjelica je oslikana. Pošto se radi o predmetu primijenjene uporabe, oslikali smo je i sa stražne strane. Danas smo razvijali maštu, zamišljali čudesnu zemlju Indiju, njen pejzaž, životinje koje ondje žive, ljude nazbilj, ljude nahvao, naučili smo ponešto o bojama i oslikali našu zdjelicu. Sljedeći put ćemo izraditi pločicu, zidnu sliku. Do tada lijep vam pozdrav i vidimo se.